U medijima su iznesene sumnje da je kamenolom uzrok velike katastrofe u Donjoj Jablanici. Ljudi tamo nisu stradali od poplave nego odrona zemlje i kamenja. Nikšić navodi da je i do njega došla ta informacija te da se raspitao o tome, navodno je neka obitelj Honđo vlasnik. Mještani mi kažu da kamenolom 20 godina nije korišten, neki kažu da jest, ali da ne spekuliramo. Ono što je evidentno i za što ne treba poseban istražitelj da bi se utvrdilo jest da su u tom naselju žrtve stradale nakon što se obrušilo kompletno brdo. U Buturović polju je bujica naišla i odnijela ljude, a ovdje je drugačije, kazao je Nikšić, dodaje da je u kamenolomu razgovarao s resornom ministricom. Kaže da u evidencijama ministarstva nema informacija o tome da je kamenolom radio posljednjih godina, Nikšić navodi da će se istražiti odgovornost za ovu katastrofu. Naglašava da je u ovom trenutku vladi Federacije Biha najvažnija sanacija štete i izbrinjavanje preživjelih. Navodi da na terenu ima dovoljno ljudi i mehanizacije, na pitanje je li se moglo nešto preventivno učiniti, Nikšić je rekao, i da smo radili evakuaciju, evakuirali bismo tokove rijeke, a ne donju jablanicu, ne znam tko može predvidjeti da će pasti brdo. To je bilo nepredvidivo. Prije 20 godina je trebao netko razmišljati može li tu biti kamenolom, zaključio je Nikšić. Ako želite da pomognete, a nemate novca, podijelite ovaj video koji poziva na pomoć porodicama oštećenim u vremenskoj nepogodi. Ako želite da donirate ovdje i kroz čitav video imate načine kako to možete uraditi od poruke sa telefona do online ili donacije putem banke. Pauzirajte video i prepišite podatke koji vam trebaju. Ako želite da pomognete a nemate novca, podijelite ovaj video koji poziva na pomoć porodicama oštećenim u vremenskoj nepogodi. Ako želite da donirate ovdje i kroz čitav video imate načine kako to možete uraditi od poruke sa telefona do online ili donacije putem banke.